Selam aleik, dragi Zeničanci i cijenjene Zeničanke. Maksu selam porodici našeg rahmetli gradonačelnika Zmajlovića. Uvijek mi je drago doći u Zenicu. Vi znate da ovdje žive veliki radnici, veliki ratnici i branioci, dobri Bošnjani, dobri i skromni muslimani. I ovako kad vas gledam, kad pogledam vaša lica, prepoznajem ljude upravo iz ovih kategorija. Prije 3 godine je preselio najbolji gradonačelnik ikada u Bosni i Hercegovini, rahmetli Husein Zmajlović. Naoko običan čovjek, a u stvari sasvim drugačiji. Nas političare uče kako nastupati, kako govoriti, govor tijela, kako akcentirati i tako dalje. Ništa od toga nije pratio Husein Zmajlović. Tih, kao što rekao, naoko običan, a u stvari živa vatra, energičan, uporan, kad nešto uzme ne pušta dok ne završi. I obilježio ovaj grad za tih, tom periodu koji je tu bio načelnikom i gradonačelnikom. Puno toga je izgradio. Ima još puno sposobnih ljudi, puno načelnika koji su puno gradili i doprinijeli. Ali niko nije bio popularan kao Husein Zmajlović. Ja često ljude pitam koji su ga poznavali izbliza, u čemu je tajna? Ja mislim da je tajna u tome što je on upravo ličio na svoj narod. Što je bio dio toga naroda, što je bio posvećen tome narodu, što je bio odan i vjeran tom narodu, svojoj stranci, svojoj domovini. Neka je rahmet njegovoj duši.